Za ovaj super jednostavan recept potrebno je da 2 tikvice operete, a zatim izrendate. U izrendane tikvice dodajte 2 kaščice soli, promiješajte i ostavite nekih 10 minuta da tikvice puste vodu. Nakon toga procijedite ih kroz ruke ili gazu. Drago mi je da možemo da se družimo ovako, pa mi pišite u komentarima odakle gledate moj video. U procijeđene tikvice izrendajte 50 grama sira. Sir može biti po vašoj želji. A zatim izrendajte i jedan manji luk. Dodajte 2 jajeta, 1 kaščicu soli, malo bibera, 1 kašiku parmezana i sve to zajedno promiješajte da se sjedini. A vi ne zaboravite svakako besplatno da se prijavite na moj kanal kako ne bi propustili nove recepte. Zatim u ovu smjesu dodajte 4 ravne kašike brašna ili 2 onako prepune. A onda umiješajte da dobijete ujednačenu smjesu. Pripremite jedan pleh obložen pek papirom i stavljajte po 2-3 kašike smjese kako bi oblikovali tortilju. Ja sam od ove smjese dobila 4 tortilje, vi možete povećati broj tikvica i smjesu prilagoditi tome kako bi dobili više komada. Pospite sa malo ulja i pecite u prethodno zagrijanoj pećnici na 220 stepeni oko 30 minuta. Ja sam pripremila jedan umak za ove tortilje, pa prelazimo na recept. Potreban vam je feta sir, majoneza, senf, suhi kopar i malo bibera. Izmiješajte da se sjedini i umak je gotov. Tortilje su nakon pola sata gotove, pogledajte kako predivno izgledaju. Premažete i feta umakom, dodate paradajz i imate jedan savršen lagani obrok. Obavezno probajte napraviti i javite mi vaše utiske u komentarima. Vama hvala na gledanju i ja vas pozdravljam do idućeg videa. Veliki pozdrav!